Sveti Abanoube. Dijete mučenik svetac. Abanoube je imao samo 12 godina kad ga je mučila rimska vlast. Crkva slavi njegovu smrt 31. srpnja, kao dan njegovog rođenja u vječni život. Abanoubovi ostaci, kao i ostaci mnogih kršćana koji su umrli s njim, još uvijek se čuvaju u crkvi Svete Djevice Marije i Svetog Abanouba u Samanoudu. Također se kaže da je sveta obitelj posjetila to mjesto tijekom svog bijega u Egipat. Crkva još uvijek sadrži bunar iz kojeg su gospodin Isus, Svetog Marija i Svetog Josip Pajlaj. U toj se crkvi događaju brojne ukazanja i čuda sve do današnjeg dana. Abanoube je rođen u gradu zvanom Nehisa u delti Nila. Bio je jedinac dobrih kršćanskih roditelja koji su umrli kad je bio mlado dijete. U dobi od 12 godina, Abanoube je ušao u crkvu da čuje svećenika kako moli vjernike da ostanu vjerni tijekom progona koji je izazvao Dioklecijan, rimski car. Abanoube je primio svete sakramente, a zatim se pomolio Bogu da ga vodi gdje može ispovjediti svoju vjeru u Isusa, našeg gospodina. Nakon toga Abanoube je izašao i dao sve svoje posjede potrebnima. Zatim je krenuo u grad zvan Samanoud, pješice. Dok je hodao, vidio je arkanđela Mihaela u nebeskoj slavi. Pogled je bio toliko izvanredan da je Abanoube pao na zemlju, ali ga je arkanđeo podigao i rekao mu da mora trpjeti 3 dana u Samanoudu i da će svjedočiti o Isusu Kristu i na drugim mjestima također. Jednom u Samanoudu, Abanoube je otišao rimskom vladaru i otvoreno izjavio svoju vjeru. Također je uvrijedio vladareve idole. Vladar je poludio i naredio da ga bičuju po trbuhu. Vojnici su jako udarali Abanouba dok mu crijeva nisu ispala iz trbuha. Ali arkanđeo Mihajlo ga je čudesno izliječio. Zatim ga je vladar stavio u zatvor s drugim kršćanima koji su bili ohrabreni njegovim prisustvom među njima, a kasnije su bili mučeni zbog imena Isusa. Sljedećeg dana, vladar je odveo Abanouba na brod do grada zvanog Atrib i kao kaznu, objesio ga je na glavačke sjedra broda. Vojnici, zajedno s njihovim vladarem, počeli su piti, plesati i udarati Abanouba po ustima. Abanoubov nos je krvario, ali onda su iznenada vojnici oslijepili, a vladar postao paraliziran. U agoniji su ga zazvali i rekli mu, molimo ti Abanoube, moli se tvom Bogu da nas izliječi. Jer ako budemo izliječeni, postaćemo kršćani. Sveti Abanoube odgovorio je, to će se dogoditi samo u Atribu, tako da svi tamo znaju da nema drugog Boga osim Krista. Kad su stigli u Atrib, svi su bili izliječeni i plakali su od radosti, mi smo kršćani. Vjerujemo u Boga Abanouba. Zatim su skinuli svoje uniforme i bacili ih na tlo pred vladarem Atriba. Guverner je postao jako ljut i naredio je njihovo ubojstvo. U Atribu je Abanoube bio teško mučen, ponekad bi ga bičevali, a ponekad bi ga vezali za čelični krevet i palili vatru ispod njega. Ali u svim tim nevoljama, gospodin je pokazao svoju moć i Abanoube je bio spašen. Kao rezultat tih čuda, mnogi promatrači postali su kršćani i primili su vijenac mučeništva. Vladar je zatim naredio da mu odrežu ruke i noge. Iznenada je anđeo gospodnji sišao s neba, stavio ruke i noge na mjesto i izliječio ga. Tada je Abanoube ustao i prošetao pred svima. Stotine ljudi postali su kršćani kao rezultat tog čuda. Frustriran, vladar je pozvao neke od najboljih vračeva u zemlji i zatražio od njih da mu pomognu pobijediti Abanouba. Predložili su da ga bace zmijama. Te zmije imaju dovoljno otrova da ubiju 200 ili 300 ljudi, rekli su. Stoga su stavili Abanouba u ćeliju sa zmijama, ali Bog, koji je zatvorio usta lavovima u vrijeme Daniela, ukrotio je zmije i nisu naudile Abanoubu. Ujutro, i na opće iznenađenje, sveti Abanoube izašao je iz ćilije živ. Tada je iznenada jedna od zmija izašla iz ćilije i omotala se oko vrata vladara, čovjek je počeo drhtati i zaplakao je, u ime Isusa tvog Boga, smiluj se meni i nemoj dopustiti zmiji da me povrijedi. Svetac koji je ljubio sve, prijatelje i neprijatelje, baš kako evanđelje nalaže, molio je iz srca, a zatim je naredio zmiji da siđe i da ne povrijedi vladara. Toga dana, mnogi prisutni, uključujući i 3 vrača, povjerovali su u Isusa. Na kraju je jedan od vladarovih savjetnika rekao da odseče svetitelju glavu i da stavi svemu. Tako je vladar naredio vojnicima da ubiju svetog Abanouba mačem. Vjerni čovjek koji se zvao sveti Julijas,
omotao je Abanoubovo tijelo finim lanenim platnom i poslao ga u svoj rodni Nehisu gdje je pokopan. Godine 960. njegovo tijelo preneseno je u crkvu Svete Djevice Marije u Samanoudu gdje i danas leži. Tijekom godina, Abanoube se često ukazivao u toj crkvi. Pojavljivao se kao 12-godišnje dijete i igrao s djecom svoje dobi. Jednom je posredovao u svađi između neke kršćanske i muslimanske djece. Taj je incident izazvao bijes jednog od prominentnih muslimana koji je živio pored crkve. Svećenik crkve, koji je bio star čovjek, bio je bijesan kad je saznao što se dogodilo. U svom bijesu zabranio je djetetu svetitelju da se pojavi. Nevjerojatno, sveti je poslušao odluku svećenika i ukazanja su prestala godinama. Tek je 1974. godine, kada je otac Abanoube Louis zaređen svećenikom u toj crkvi, pozvao dva biskupa koji su došli u crkvu i nakon iskrenog molitvenog zaziva, dali dopuštenje svetitelju da se pojavi ako želi. Za otprilike 2 tjedna prvo je ukazanje svjedočeno, a zatim su uslijedila brojna čuda i ukazanja. Poznati biskup nedavno je posjetio Montreal i govorio o čudima koje sam vidio. Rekao je, jednog dana sam posjetio Samanoud i sudjelovao u slavljenju mise u crkvi Svete Djevice Marije i Svetog Abanouba. Misa je bila usred tjedna i prisustvovalo joj je malo ljudi. Nakon što smo završili, primijetio sam koliko je crkva lijepa i koliko sam uživao moleći misu u njoj, osim u jednoj sitnici. Dodao sam da je tijekom molitvi jedan dječak stalno ulazio i izlazio kroz glavna vrata. Svećenik mi je rekao da nije vidio nijedno malo dijete i da je misi prisustvovalo nekoliko odraslih. Zatim je zaključio da je taj dječak bio sveti Abanoube. Još jedan čovjek rekao je da je nakon što je prisustvovao misi, nastavio svojim putem noseći kofer. Kišilo je i skliznuo sam i pao u lokvu. Tada je trčao prema meni jedan dječak i pomogao mi da se dignem. Pružio mi je moj kofer i rekao mi da prijeđem na drugu stranu ulice. Bio sam iznenađen što su mi odjeća i kofer bili potpuno suhi. Zatim sam potražio malog dječaka, ali bio je nestao. Neka molitve i zagovori ovog velikog mučenika, djeteta svetitelja Abanouba, budu s nama. Amen.